Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Izbjegavajte ovih pet mjesta za vodu u kući. Čak i zaboravljena čaša sa vodom i akvarijum mogu da privuku oskudicu i nevolje. Voda je element lasastog nepravilnog oblika. Njena boja je plava i crna. Strana svijeta koja joj se pripisuje je sjever. U skladu s tim pripada joj broj 1. Godišnje doba povezano sa vodom je zima. Energija vodenog čija je opadajuća. Ona je tekuća i stalna. Voda nam pomaže u situacijama kada stvari dugo stagniraju i treba ih ponovo pokrenuti. Povoljno utiče na komunikaciju, a povezana je sa privlačenjem novčanih sredstava. Ako je prejako aktivirana, energija vode može da nas učini neodlučnim prema feng shui pravilima. Kada je energija vode slaba, aktivirajte je. Nedostatak energije vode ili njen preslab intenzitet ogledat će se u nedostatku novca, problemima u poslovnom napredovanju ili teškom životnom putu. Najjače će biti pogođen srednji sin, jer mu tradicionalno pripada sjever. Za aktiviranje energije potrebno nam je nešto što simbolizuje taj element. To može biti stvarna voda, masa ili slika vode. Za dodatno pojačanje energije vode poslužit ćemo se nekim detaljima metalnog elementa. Voda je jedan od najmoćnijih elemenata i ima blagotvorno djelovanje u malim količinama kada se upotrijebi na pravilan način, ali poput poplave ili potopa može biti pogubna za sve živo. Pet mjesta u kući gdje ne treba da stoji voda ili vodeni element. Voda u feng shuiju može da donese neizmjernu sreću i blagostanje, ali morate se pridržavati osnovnih pravila za njeno korištenje. Osim što morate da poštujete navedena pravila, vodite računa da je voda uvijek svježa, bistra, da teče i žubori i da je na povoljnom mjestu prema feng shui principima. Naravno, ako nije moguće neko od pravila navedenog primijeniti, feng shui stručnjak će savjetovati odgovarajuća korektivna sredstva. Voda sa desne strane ulaznih vrata. Gledano iznutra prema spolja, odnosi se na vodu unutar doma kao i onu izvan njega. Ovakva lokacija za bilo koju količinu vode značila bi nepovoljne okolnosti za vašu porodicu. Ako ste u braku ili imate lošu reputaciju ako niste u braku, oženjenim muškarcima ova voda navodno donosi brojne prilike za preljubu, koje će oni, pod utjecajem nepovoljnog feng shuija, kad tad iskoristiti, ma kako predani i čestiti, inače po prirodi bili. Zato je vrlo važno pobrinuti se da vam se akvariji, fontana, jezerci ili vodeno-cvjetni aranžmani nikada ne nađu na tom za porodicu krajnje nepovoljnom položaju. Osim toga, a logički povezano sa istim, voda na ovom mjestu donosi, u saradnji sa nepovoljnim letećim zvijezdama, lastivne skandale koji nalaze primjetan odjek u javnosti. Ako je ikako moguće, postavite vodopad ili fontanu sa lijeve strane ulaznih vrata, što je posebno povoljno. Voda neka uvijek teče ka domu, a ne od njega, i neka bude udaljena barem nekoliko metara od ulaznih vrata. Voda u spavaćoj sobi. Voda koja se koristi u feng shui svrhe uvijek je yang. Spavaća soba uvijek treba da bude malo više yin. Zato voda u spavaćoj sobi postaje yin i djeluje nepovoljno. Šteti zdravlju i skladnim bračnim odnosima. Nije poželjno čak niti postavljati slike sa motivom vode u spavaću sobu, a kamoli pravu vodu. Stručnjaci tvrde da vam čaša s vodom na noćnom ormariću neće naštetiti. Voda iza leđa.
Ovo se odnosi na akvarijume, sobne fontane i slike sa motivima vode koji vam se mogu naći izvan videokruga, a iza leđa dok sjedite i odmarate ili radite. Ne odnosi se na slavine i vaze. Također isto upozorenje važi i za potok ili rijeku koja protiče iza vašeg doma, kao i za jezerce ili fontanu iza kuće. Ovako locirana voda donosi nesreću u vidu izdaje na poslovnom i privatnom planu. Od ljudi od kojih biste to najmanje očekivali, burni prevrat i neočekivani problemi vas mogu iznenaditi ako se ne pobrinete da ovaj moćni element uvijek zadržite pod nadzorom. Naravno, ako je rijeka, jezero ili potok iza kuće, to je nemoguće promijeniti i zato postoje kreativna sredstva koje će vam savjetovati neki feng shui stručnjak. Nepovoljna voda. To je voda koja je ustajala, zamutila se, smrdi, u kojoj nešto truli. To može biti akvarij koji niste na vrijeme očistili, vaza kojoj je neophodna hitna promjena vode, terarijum u kome kornjače štrajkuju u glađu ili pak jezerce u kojem je napadalo lišće. To može biti i obična čaša vode koju ste spustili na neko neuobičajeno mjesto, na primjer na policu za knjige i potpuno zaboravili na nju, a ona sada danima sakuplja prašinu i privlači bolesti i nesreće. Voda ispod stepenica. Ovo je još jedno mjesto na kome ne želite da imate ništa vodeno, pogotovo ako imate djecu. Vaze sa cvijećem, vodeni aranžmani, akvariji, sobne fontane mogu se činiti na prvi pogled kao idealna dekoracija za prazan prostor ispod stepenica, ali imajte na umu da hodajući po stepenicama vi simbolički gazite po ovim vrijednim feng shui simbolima bogatstva i blagostanja i time ih omalovažavate. Kako prostor ispod stepeništa direktno utiče na sreću djeci i potomstva, bilo da oni žive sa vama ili su odrasli i odselili se, postavljanje vode na ovom mjestu nanijeće im veliku financijsku štetu. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.